Dragi gledatelji, vrijeme je za još jednu emisiju Backstage. Ako vas zanima što je novo u svijetu glazbe, onda je idućih 30 minuta uz program jedine nacionalne glazbene televizije pravi izbor za vas. Naša ekipa saznala je tko ima novi album, tko sprema nove pjesme, koji su koncerti pred nama i još puno toga. Pa pogledajmo zajedno o koje ćemo vam glazbene priče danas ispričati. Daniela, zaokret u zvuku za CMC Festival. Notni album Arsena Dedića. 15 godina Klape Grdelin. Predstavljamo bendove Karlovačko rokofa. Tradicionalna edicija zabavne melodije Hrvatskog društva skladatelja bogatija je za još jedno izdanje. Notni album Arsena Dedića predstavljen je u Zagrebu, a obuhvaća samo dio njegova ogromnog opusa. Ja više ne znam kako to napisao, niti za sebe, niti za druge. Toga je neizmjerno mnogo. Ovo je ipak jedan tako sažetak, uredno napravljen, sa ambicijom od ozbiljnih ljudi, od urednika, od Tutića, od Mirjane Matić, od svih ljudi koji su sudjelovali. I mislim da ne mogu staviti nikakvu primjedbu, ali znate šta, od nekoga koji je 50-60 godina pisao, koliko toga ostavio, sve se to na 30 uradaka, to nije tako lako. Pa sigurno da je mnogo toga zaobiđeno, ali ne može se sve staviti u 30 pjesama ako sam ih napisao stotine i stotine. Eto tako. Ali sam zadovoljan, elitno je, pošteno je, rukopisno je, u najboljoj namjeri i naše je. Nije bio lak posao ni urednicima Arsenovog notnog albuma. Ovom prigodom, dakle, kriterij je bio hitmaker, visoko estetizirano, a dio kolektivne svijesti, i samo tamo gdje je bio skladatelj. Preveliki broj pjesama ima, naravno, ogromnih hitova, gdje on pisao samo stihov, recimo, Pamtim samo sretne dane i glazba Kemu Monteno, pa nije zato uvrštena, bit će takih, pretpostavljam, još pitanja, ali ovo je nulti kriterij bio. I nama je vrlo važno da ukažemo na tu njegovu masovnost. U ediciji zabavne melodije od 60. do 80. godina prošlog stoljeća objavljene su desetine zbirki sa stotinama skladbi. One su tako postale dostupne svim ljubiteljima glazbe. Nakon četvrt stoljeća mirovanja, HDS i Kantus ponovno su pokrenuli ovu ediciju, pa su od tada objavljeni i notni albumi Đorđa Novkovića i Nikice Kalođere. Pred 2 godine smo ponovo odlučili tiskati note skladatelja hrvatske popularne glazbe i mislim da one jako dobro dođu i, dakle, ljubiteljima, njihovim fenovima. Neki od njih su glazbeno pismeni, mogu uzeti gitaru, klavir, harmoniku, naučiti harmonije, naučiti točne tekstove, nauči točne melodije. Promociji Arsenovog notnog albuma nazočili su i mnogi njegovi kolege glazbenici. Radojka Šverko, Jasna Zlokić, Miro Ungar, Tereza Kesovija, Lea Dekleva, Ksenija Erker i drugi. Mogu samo reći da je Arsen Dedić naša glazbena katedrala. Eto, i s tim sam rekla sve. Volim ga od mladosti najranije. Sve njegove te predivne pjesme, pune ljubavi, pune ljepote, pune juga, pune sjevera. On je jednom riječu neponovljiv. Mislim da je to zasigurno jedno gradivo koje zaslužuje puno više od onoga zvati se umjetnikom, pjesnikom, skladateljem, aranžerom, pjevačem, što mu se do sada pripisivalo. Ja bih bila za to da se on uvrsti u jednu kategoriju više, a to je da s obzirom na sve ono što je napravio, postane akademikom. Imala sam prokletu sreću kao 19-godišnja djevojka da mi Arsen napisao Proljeće otpočelo s kišom. I od onda do danas se ta predivna nit nekakva našega života nastavlja i uopće nisam još stigla, dok vama to sad govorim, tu izjavu, nisam ustigla reći, on je i uvrstio tu našu pjesmu. Jako je teško, nakon 50 godina božanstvene glazbe, odabrati samo 30 stvari. Arsen je jedinstvena pojava na našoj estradi, na našoj muzičkoj sceni. To je čovjek koji je toliko napisao svega i svačega, vrlo širok dijapazon,
a sve kvalitetno, to je bitno. Sve uvijek na najvišem nivou. Svi oni koji vole i cijene Arsena trebali bi ovo imati doma. I milo mi je da to imam. Eto, ostat će za uspomenu i dugo sjećanje. Pjevačica Danijela Martinović više je od 20 godina na sceni. Iza nje su mnogi festivali, turneje, suradnje, nagrade i pjevanje u bendu Magazin. Pokojni Đorđe Novković tvrdio je da je upravo ona pjevačica s najviše sluha na domaćoj sceni i da ne postoji pjesma koju ne može otpjevati. Novi zvuk splitske pjevačice najava je novog uzbudljivog razdoblja koje je pred njom. Ja sam o tebi ovisnica najveća i ništa nije novo to. Prvi put na pozornici u Vodicama ove će godine zapjevati Danijela Martinović. Na CMC festival Danijela stiže s novim glazbenim osvježenjem. Pjesma Dežuraj, nakon više od 10 godina, ponovo ju je spojila s uspješnim autorskim i bračnim tandemom Huljić. Trebala sam doneti majicu, ja sam debitantica. Ja sam debitantica, to mi je fantastična stvar. Nisam znala da će mi se to dogoditi još nekad u životu i jako me to raduje. Druga stvar koja me iznimno raduje, zapravo prva, je to suradnja sa Tomićem i Vjekoslavom. I na način da smo naprosto nakon toliko godina ponovno krenuli zajedno sa tendencijom da stvorimo nešto novo. To je naravno bila Tončeva ideja, kreirati jedan potpuno novi zvuk i mislim da smo stvarno, dakle ovo je prva pisma koja otvara to jedno novo poglavlje, naslanja se na jedan poznati svjetski ritam i zvuk koji se zove bačata i smjer. To je nešto, recimo, ako bi mogli nekakvu paralelu povući, tako smo razmišljali i kad sam ja odlazila iz Magazina u svoju karijeru, pa smo upravo nekakve slične razgovore vodili, tako me to uvijek raduje kad ono stavimo točku na jedno poglavlje i počnemo kreirati nešto potpuno novo. Romantična pjesma savršeno se uklopila u glamuroznu filmsku priču redatelja spota Darija Radusina, koji je Danijelu Martinović i njezinog partnera Alena Sesartića odveo u očaravajući svijet sredine prošlog stoljeća. I onda sam zapravo bila inspirirana životom Grace Kelly i njenom tom životu sa njenim suprugom i tim kriznim godinama koji je baš Nicole Kidman u filmu baš nam dočarala. Nekako mi je to bilo idealno zato što to pričaju o nekakvoj toj vezi, pa nešto se oni mire, pa kao ona mu se obraća. A to mi je bilo idealno jer smatram da su te godine 50. i 60. najženstvenije bile za ženu, što zbog frizura, što zbog make-upa, što zbog haljina, toaleta i toga svega. A ruku na srce, moram vam priznat, to sam nekako ipak prava ja. Dakle, ja sam prava Danijela tek onda kada sam u nekoj divnoj večernoj haljini i tako dišem nekako normalnosti. Novi zvuk splitske umjetnice najavljuje uzbudljivo razdoblje u kojem nas osim hit pjesme očekuju i brojna druga iznenađenja. To je početak, teško je sada govoriti kao album, obzirom da evo rijetko ko sada više slaže album i 10 pjesama, ali meni je to lakše u glavi nekako koncipirati, da pače da bi to sve bio jedna zaokružena cjelina. Dakle, već imamo i drugu pjesmu u pripremi koja će se već ubrzo početi snimat, da bi se taj zvuk, zapravo da bi se ljudi navikli na taj zvuk i na to nešto novo. Dakle, recimo da je ono kad bi trebalo odgovoriti sa da ili ne, onda odgovor je da, to je priprema za novi album. Radila sam sa najvećima, dakle to je moja velika sreća sa najvećima, a radila sam i sa nekakvim drugim autorima koji su ušli u moj život i nekako opet se na kraju kad se sve zbroji oduzme, najlakše je raditi s najvećima. Potpuno apsurdno, ali naprosto je tako. Dakle, o glazbi se priča, svaka promjena može, svaka sugestija igra i tako da je to stvarno predivno. Tako da se jako radujemo tim novim pismama i naravno imamo u sklopu tih novih pisama bit će još nešto što ćemo ne znam, ne smije reći. 5 godina Danijela Martinović bila je pjevačica grupe Magazin, a otkako je 1996. godine krenula u solističke vode, postala je jedna od najtiražnijih ženskih izvođačica. Nikad neću zaboraviti kad sam otpivala svoj prvi solo nastup, dakle nakon Magazina, Nemam s kime dočekati zime. Onda su i razni dušebrižnici dolazili do mene i rekli, pa vidiš, pa mislim, on je Magazinu napisao bolje pisme, a to nije, pa to ti je onako vrlo prosječna pisma. Da bi na kraju zapravo ta pisma bila jedna od mojih karijerskih. Sav taj zvuk i u početku, kao što se događa i sad s ovim ljudima, je zapravo ulazio polako. Dakle, Nemam s kime dočekati zime, pa ti možeš lagati svakome, pa ne znam, sve što srce poželi, pa ide mi u životu. Dakle, sve su to bile pisme, ono koji su se mazile, koji su nježno, neagresivno ulazile, ali uđu pod kožu.
mislim, razumite, to radim i ja. Nisam nasilna, nisam agresivna, radim to poprilično nježno, ali kad uđem, ne dam se. Klapska pisma spojila ih je u studentskim danima. Ideja s kojom su prije 15 godina počeli bila je druženje i dobra zabava, a sa samo mjesec dana staža prijavili su se na festival dalmatinskih klapa u Omišu. Ovo je ukratko priča o klapi Grdelin. Kako je izgledao njihov glazbeni put, pogledajte u minutama koje slijede. U Muzeju Mimara zagrebačka klapa Grdelin koncertno je predstavila svoje novo studijsko izdanje. Album Drugi krug u nakladi Croatia Recordsa predstavlja sintezu pjesama i napjeva koje je klapa izvodila u finalnim večerima festivala dalmatinskih klapa u Omišu od 2007. do 2012. godine. Ime Drugi krug ima jednu određenu simboliku. Krug zato što, ako se vratimo na izvorne nastupe, onda su zapravo klape bile pa u zatvorenom krugu. Dakle, bez obzira što su možda bili okrenuti leđima i slušateljima i gledateljima, ali to je bio nekakav izvorni nastup koji se onda kroz desetljeća malo modificirao, tako da danas sve klape imaju onako polukružni stav. Neke od snimljenih pjesama na albumu su, iako iznimne skladateljske vrijednosti, vrlo rijetko javno izvođene, a dio ih nikada nije zvučno zabilježen. Ima i skladanih pjesama, dakle ne estradnih, već skladanih pjesama na stihove hrvatskih književnika poput Vladimira Nazora sa jednom predivnom skladbom Galiotova pesan ili recimo Testamentum, koja je jedna legendarna klapska pjesma za koju je i stihove i glazbu napisao pokojni Ljubo Stipišić. Na koncertu u Mimari Grdelinima su se pridružile i članice ansambla Lipe. Mislim da je večeras upravo jedna dobra sinergija zvukova i muških i ženskih i napjeva. Klapa Grdelin osnovana je u Zagrebu u veljači 2000. godine entuzijazmom nekolicine tadašnjih studenata, a od 2009. godine djeluje u stalnom i nepromijenjenom pjevačkom postavu. A mi zapravo dajemo forte na taj a cappella nastup. Periodički imamo mi i gitaru da pomogne, ovisno o profilu nekakvog nastupa. U 15 godina postojanja održali su brojne koncerte, ostvarili nekoliko suradnji sa etno i pop grupama, te su u više navrata nagrađivani na festivalu dalmatinskih klapa u Omišu. 15 godina smo stariji, nisu više to studenti, to su već roditelji mladi, to su mladi Grdelini i tako dalje. Dakle, ja bih rekao da je Grdelin postao srednjoškolac, da je sada sazrio i dalje treba razmišljati u kojim pravcima i smjerovima ćemo ići i raditi. Sve što ste ovog tjedna propustili u glazbenim vijestima CMC-a koje vam donosimo svaki dan točno u 19 sati, pogledajte u infobloku koji je pred nama. Cello su objavili novi spot za They Don't Care About Us, pjesmu sa aktualnog albuma Cellovers. Upravo je s obradom Jacksonovog hita Smooth Criminal započeo njihov svjetski uspjeh prije 4 godine. No za razliku od prošlih spotova, ovaj put se dečki u spotu ne šale. Dotakli su se nemoći pojedinca, besmislenih ratova i razaranja. Spot je režirao Zdenko Bašić. Premijerno koncertno predstavljanje novog albuma Cellovers u Hrvatskoj Stjepan i Luka održat će 24. srpnja u rovinjskom XDTR-u. Album je objavljen početkom godine i uključuje 13 pjesama, među kojima je i AC/DC-ev Thunderstruck, Avicii Wake Me Up, The Trooper Iron Maidena, Stingova Shape of My Heart, kao i pjesma Live and Let Die Paula McCartneya, na kojoj gostuje slavni pijanist Lang Lang.
još gorim od tebe. Teška industrija ima novi singl. Moj svijet za plešina, tekst pjevačice benda Lea Mijatović, uglazbio je gitarist Vedat Hadžiabić. Drugi je to singl koji će se uz regionalni hit Još gorim od tebe naći na novom studijskom albumu Teške industrije. Uspješna prošla godina osigurala im je brojne nastupe po cijeloj regiji, a u svibnju ih možete čuti i vidjeti na Motorijadi u Slavonskom Brodu 10. svibnja, pa u Malinskoj na međunarodnom festivalu Rock Amer 15. svibnja. Nakon što smo objavili vijest da je Parov Stellar novi headliner Špancir Festa, za taj njegov još jedan nastup u Hrvatskoj najbolje ćete se pripremiti preslušavajući njegov upravo objavljen novi album The Demon Diaries. Nakon The Art of Sampling iz 2013. godine, ovaj austrijski elektroswing producent i DJ pripremio je novo studijsko izdanje, najavljeno singlom Hooked on You featuring Timothy Old. U sklopu velike svjetske turneje povodom aktualnog albuma World on Fire, jedan od najprepoznatljivijih i najvećih rock gitarista stiže napokon pred hrvatsku publiku. Kao solo glazbenik Slash se predstavi u vrlo pozitivnom svjetlu te je do sada nanizao tri albuma koje će i predstaviti 26. lipnja na Zagrebačkoj Šalati. Naravno, neće izostati niti rock klasici Guns N' Rosesa, a podršku će mu dati pjevač Miles Kennedy iz Alter Bridge-a i The Conspirators. I ovog tjedna nastavljamo s predstavljanjem bendova ovogodišnjeg Karlovačko Roko Festivala. Danas ćete upoznati bendove Judette, Weekend Revolucija, We Stand United i Darkwood. Ne zaboravite da za svoje favorite možete glasati do 30. svibnja na web stranici www.karlovačko.hr. Samo 15 kandidata s najvećim brojem glasova ide u završnicu natjecanja koja ih očekuje na jesen. Revolucija je jedan šesteročlani band iz Zagreba, ajmo reći mladi band, relativno. Pa okupili smo se negdje, mislim da je to bilo 2011. Mijenjali smo par članova od tada, ali manje više to sad ta neka ista šestorka. To je to, ništa, evo djelujemo u Zagrebu i ako nas ima iz Samobora, iz Zagorja, od svuda nešto pomalo. Baza nam je u Zagrebu i eto, sviramo koliko možemo, što više, snimamo, radimo na albumu, prvijencu, koji bi trebao izaći sad u 5. mjesecu. To je to. To nam je jedini spas, do sjevera, sve dalje su dalje i dalje i dalje od nas. Inovativan žanr, legato pop, ali zapravo sviramo znači, nekakav mix popa, roka, regea, funka, ima tu svega stvarno. Ne bi se htjeli baš žanrovski održivati previše, mislim danas je to stvarno teško. Hrvoje Prpić je autor svih pjesama i glazbe i tekstova, bend sudjeluje u aranžmanima. I onda nekako on donese pjesmu i tu nekakvu osnovnu glazbu, pa u biti iz toga nastane sve ostalo. Pjesma s kojom smo se prijavili na ovaj festival je pjesma pod nazivom Do sjevera. To je jedna pjesma koja je, znači, tematika pjesme govori o tome da trebamo ići do sjevera, jel, tamo je sve bolje, jel. Inspiracija je zapravo došla iz nekakve socijalno-ekonomsko-političke situacije, jel, u našoj lijepoj državi. Pa nekakav, ajmo reći da je to nekakav ironičan pogled na to kako ajmo otići, ajmo svi emigrirati, idemo do sjevera, to je jedini naš spas.
Karlovačko Rock-Off mi se čini kao stvarno odličan način za promociju benda i naše glazbe. Mislim da je stvarno hvale vrijedan festival. Konkurencija je užasno jaka i što me jako veseli, jer mislim da će privući puno ljudi, puno publike. I ono, da ćemo i mi zbog toga biti bolji, jel? Da ćemo se potruditi i mi biti što bolji, pošto je konkurencija jaka i da ćemo se svi jako, jako dobro zabaviti. Oni su sve dalje od nas, do sjevera, to nam je jedini spas. Vi ste United iz Labina, sviramo već jedno 5 godina otprilike, a ovo postavili smo negdje od već 3 godine, 7 nas je. S nama sviraju još uz mog kolegu Etijena Santalezu, sviraju Neven Kokot, Erija Basani, Štelio Zvijezdan, to je Zvijezdan Gobo, Štelio, Krešimir Novak i bubnjar je Neven Rabar. Glazba koju mi stvaramo je spoj tog klasičnog roka i repa. Imamo dva repera, imamo pjevačicu i bend je klasičan rock and roll bend, tako to je neki spoj rock rap. Na Rock Off smo se prijavili zbog toga što nam nudi novim mladim bendovima, nudi promociju i da se pokažemo široj publici i javnosti šta radimo i da podijelimo tu emociju i sve skupa i naš rad i muziku sa širom masom. Ovu pjesmu smo odabrali iz tog razloga što pjesma se zove Ubješeni i govori o tome koliko su ljudi zapravo na prvu onako sude ljude po prvom dojmu. Biti to je neki put dobro, ali u većini slučajeva je jako pogrešno, jer dok ne upoznaš čovjeka, onda stvarno ne znaš kakav je on i kakav je on zapravo. Tako smo mi išli s tom pjesmom Ubješeni iz tog razloga što želimo priliku da nam daju da se pokažemo, pa ne onda nek nam sude. Bitno je i sudjelovati, stvarno, jer ovo je super organizacija i čak i samo sudjelovanje je već jedna velika stvar koja otvara neka nova vrata i onda možeš s tim to iskoristiti, naravno u svojim korisima. Čudet je band koji postoji od 2010. Tad se zvao The Kids. Ako će reći par riječi kasnije, je bila tad vokal, svirali su obrade. Nije bilo autorskih stvari. Negdje 2012. sam zapravo se ja sam pozvao u band Carlo i Lay. Navodno su oni pokušavali neko vrijeme da ja dođem, ali ja to nisam skužio iskreno. Tada sam pozvao Carlo i rekao sviramo sutra zajedno. I tad zapravo, u tom trenutku su oni već imali Volume napravljen demo. Ja mislim da je to bilo već u finalnom masteru. Volume prvi single, neki drugi gradovi koji je bio drugi single isto već bio pri kraju. Tu smo zapravo rekli može, to je super, idemo i počeli smo raditi isključivo autorski. Trenutno smo tu Lea vokal, Carlo koji nije ovdje gitara, ja isto druga gitara, Willem Strejček bas, Daniel Plajo Prisajec na bubnju i Katarina back vokal i klavijature čelne. Pjesma Rio se u biti radi o tome kao o nekom svijetu koje dozivaš kad si loše pa kao da ti bude malo ljepše i to. Da, da. Više onako metaforička stvar nego što je kao Rio karnevalu. Kao Rio de Janeiro, gola plesačica i to, tako da. Radimo muziku onako kak nam dođe. Namo sa neki okvir. Rio, dozivam te sad, otakni moje lice svojim prstima. Prijavili smo se 2 sata pre završetka natječaja. Prošle godine smo se prijavili sa nekim drugim gradovima, pa to nismo prošli, da smo ove godine namo probati opet. Mislim da je to dobra neka kao odskočna daska za mlade bendove, kao što smo mi.
Mi smo grupa Darkwood. Postojimo od 2006. godine. U bendu nas je četvoro. Na rock-off idemo da rokamo i ofamo. Očekujemo da će biti super. Dame i gospodo, a sada grupa Darkwood. Darkwood se na karlovačkom rock-offu predstavlja s pjesmom Moj bubanj, koju kao i sve ostale pjesme možete poslušati na karlovačko.hr i naravno ako vas osvoje, glasati. Ponesi produžni kabel i ništa nemoj pitati. Ponesi produžni kabel i ništa nemoj brinuti. Pred sam kraj našeg današnjeg druženja pogledajte premijeru spota Vladimir Kočiš Zeca i Sanje Doležal. S pjesmom Emotivna prijetnja u lipnju će se predstaviti na CMC festivalu u Vodicama. Do iduće subote u 5 uživajte u dobroj glazbi, otiđite na neki koncert ili jednostavno ostanite uz program CMC televizije. Pozdravlja vas ekipa Backstage-a. Voliš ritam lakanini, al nisi sklon beznađu, makar to se i nekom čini. Mango u meni drijema, zaslužio je više bez razloga, ne budi se. Spram tebe su bure sve, ti i vjetar povjetarac, kad kažem da sanjam te, osjećam se ko školarac. Kažeš da nije važno kog sanja se, važno je samo to ko budi te. Ti si emotivna prijetnja, samo ti si mome miru smetnja. Možda su vještice mene začarale, jer kad sam s tobom stvarno dobro je. Ti si emotivna prijetnja, samo ti si mome miru smetnja. Možda su vještice mene začarale, jer kad sam s tobom stvarno dobro je. Sve, ti vjetar povjetarac, kad kažem da sanjam te, osjećam se ko školarac. Kažeš da nije važno kog sanja se, važno je samo to ko budi te. Ti si emotivna prijetnja, samo ti smetnja. Možda su vještice mene začarale, jer kad sam s tobom stvarno dobro je. Ti si emotivna prijetnja, samo ti si mome miru smetnja. Možda su vještice mene začarale, jer kad sam s tobom stvarno dobro je. Jer
kad sam s tobom stvarno dobro je.